Dragi moji, prije no što video počne, htjela sam vam samo reći da imate još samo 3 dana ukoliko osjećate da bi moja online radionica kako smiriti um, osnažiti tijelo i nahraniti dušu bila nešto za vas. Ako osjetite da je to tako, veseli me i što ćemo se vidjeti 3.11. uživo, to je to što vam dajem na poklon uz mnoštvo drugih poklona koje imate na radionici. U svakom slučaju hvala vam puno na podršci ove vrste, neizmjerno mi to mnogo znači, a sad poslušajte što sam vam za danas spremila u video. Bog svima dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobro mi došli i danas. Želim s vama iskomentirati komentar koji je stigao na jedan od mojih videa, zapravo moj najdraži video koji sam snimila na svom kanalu. Video se zove Pismo moje mame s druge strane, ako ga još niste imali prilike vidjeti, svakako ga potražite, to je moj najemotivniji video, baš ga onako jako volim, u kojem sam doista dobila pismo moje mame s druge strane. I jedna žena mi je u komentare pisala: draga Ivana, tako mi je drago da si doživjela to što doživljavam i ja i što to s tobom mogu podijeliti, jer kad to dijelim s nekim svojim prijateljima i s nekim svojim rođacima, oni govore da sam ja luda i da se to ne može dogoditi. I tako mi je drago što se to može podijeliti s tom. Uglavnom, ja sam htjela to iskomentirati s vama, pošto znam da ste sigurno barem jednom u životu čuli da ste ludi i da sve ovo što vi osjećate, za što ne postoji nekako znanstveno još uvijek, za što ne postoji još uvijek znanstveni dokaz, da su vam ljudi govorili da ste ludi i da umišljate i da su vas na bilo koji način ponižavali zapravo zbog toga. I to je sasvim u redu što oni na takav način doživljavaju svoju stvarnost. Oni svoju stvarnost doživljavaju onakom kako ona je, jednako tako kako vi doživljavate svoju stvarnost onakom kako ona je. U vašoj stvarnosti doista je moguće da dobijete pismo vaše mame s druge strane. U vašoj stvarnosti doista je moguće da u svoj život izmanifestirate što god želite. Da vam se događaju sinkroniciteti jedan za drugim, da se događaju neke teške stvari, a da vi kroz te stvari idete lako. U vašoj stvarnosti to je moguće, jer vi takvu stvarnost sebi stvarate. A u nečijoj tuđoj stvarnosti to nije moguće. I to je sasvim u redu. Na nama je da imamo razumijevanja za to, da ljudi koji će nas proglasiti ludima, da njihova svijest jednostavno u tom trenutku nije na toj razini na kojoj bi mogla primiti jednu takvu čudo. Jel? Dakle, jednu stvar koja potpuno izlazi iz nečeg normalnog. I to je u redu. To ne znači da smo mi ništa bolji, niti da su oni nešto loši, nego naše su svijesti na različitim razinama. Dakle, mi smo čitali neke knjige, oni su čitali neke druge knjige. U njihovom svijetu to jednostavno nije moguće, u našem svijetu je to moguće. I vama će se događati da neke ljude koji nemaju više razinu svijesti koju vi imate, više doista nećete susretati u svome životu. Kao da živite u 2 različita svijeta. Vjerojatno ste si nekad to i pomislili. Bože dragi, ja kao da nisam s ovog svijeta. I nisi. Nisi s ovog svijeta. Ti si s nekog drugog svijeta u kojoj su ta čuda moguća. I nemoj uzimati za zlo nekom drugom što to ne razumije, ali nemoj ni sebi uzimati za zlo i misliti da si lud ili luda, jer nisi. To vam je sve savršeno u redu i doživljavaš svijet upravo onakvim kakvim ga trebaš doživjeti. Na nama je da imamo razumijevanja, da u sebi čuvamo to svjetlo i da vjerujemo svim svojim divnim, čistim srcem u to da je moguće primiti pismo jedne mame s druge strane, da je moguće primiti razne znakove na bilo koje načine, da je moguće da imaš nevidljivu zaštitu oko sebe uvijek, da je moguće osjećati sve ono što želiš, da je moguće u ovom mraku, dragi moji, držati se za jedno zrno svjetlosti i tu svjetlost širiti u sebi i oko sebe, da je to moguće, da je moguće vjerovati da idemo na neko bolje mjesto, da je to moguće. I ja sam jako ponosna što upravo na ovom kanalu borave oni ljudi koji znaju da je to moguće i borave oni ljudi za koji će se možda reći da su ludi, a nisu.
I ja sam jako ponosna što se baš s vama, ludima, ja luda, družim. Dragi moji, čekam vaše komentare ispod ovog videa da čujem, jesu li vam nekad rekli da ste ludi? Koliko ste to puta čuli? Ja sam to čula više puta u lice, a sigurna sam da se to dogodilo još puno više puta iza mojih leđa i sve je u redu. Sve je u savršenom redu. Ja sam na svoju ludost ponosna. Budite ponosni i vi. I ponosna sam na to što smo ovdje, što se družimo. Hvala vam puno što ste mi tu i želim vam kao i uvijek svako dobro. I spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas, dragi moji. Puno ljubavi vam šaljem i vidimo se uskoro. Bok! Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!